Sjeme. Razmatranje Evanđelje dana za 16. svibnja 2025. godine. Ivan 14, 1-6. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Tko ne vjeruje u Gospodnju ljubav, lako se uznemiri u srcu, ne samo velikim, nego čak i malim događajima razočaranja, neuspjeha, zdravstvene i financijske neizvjesnosti te boli. Za miran i spokojan život čovjek treba 3 sigurnosti: emocionalnu, financijsku i onu tjelesnog zdravlja. Čim jedna od ove 3 sigurnosti nedostaje, čovjek gubi svoj mir i spokoj. Koja ti od ove 3 sigurnosti danas nedostaje? Ako nisi miran i spokojan, to je zato što nemaš vjeru, onu vjeru koju David izražava ovim riječima: Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne uspudjevam. Na poljanama zelenim on mi daje odmora, na vrutke me tihane vodi. Pa da mi je dolinom smrti proći, zla se ne bojem, jer si ti, Gospodine, sa mnom. Psalam 23. Ako je danas tvoje srce uznemireno jer se ne osjećaš ljubljenim, ne zaboravi ono što kaže Gospodin. Čak i kad bi te tvoja majka zaboravila, ja te neću zaboraviti nikada. Traži od Gospodina i vidjet ćeš da će te on zagrliti tako snažno i nježno, tolikom ljubavlju koju nikad od nikoga nisi osjetio. Ako je danas tvoje srce uznemireno jer je tvoja financijska situacija neizvjesna, ne zaboravi da postoji božanska providnost koja kaže: Gledajte ptice nebeske, one se ne brinu oko jela, jer ih vaš Otac nebeski hrani. Ako je danas tvoje srce uznemireno jer budućnost izgleda beznadno, ne zaboravi Božje riječi koje kažu: Živi dan za dan, budućnost pripada Gospodinu i on će se pobrinuti za tvoju budućnost. Dragocjen si u Božjim očima, stoga neka nitko i ništa ne uznemiruje tvoje srce, ni bolest. Ako je bude, Gospodin će ti dati snage da budeš strpljiv u svojoj bolesti. Vjeruj Gospodinu i spavaj mirno i spokojno, kako odviknuto dijete na grudima majke. Amin. Aleluja.